Lijep pozdrav svima i dobrodošli u Poslovni kompas naše TV. Na samome početku večerašnje emisije imam jednu molbu za sve gledatelje koji vole cigaretu. Nemojte zapaliti ni jednu u narednih sat vremena. Mi ćemo u ovoj emisiji govoriti o duhanu, a u povodu 65. godišnjice utemeljenja Duhanskog instituta u Hercegovini. U protekla dva dana održana je značajna manifestacija, jedan znanstveni skup tim povodom ovdje u Mostaru u organizaciji Federalnog agromediteranskog zavoda kao nasljednika Duhanskog instituta. Duhan u Bosni i Hercegovini jučer, danas i sutra bio je zajednički nazivnik znanstveno-stručnog skupa, a on je okupio praktično sva relevantna imena iz ove oblasti. O značaju i povijesti duhana u našim krajevima, ali i o nekim drugim temama, razgovarat ćemo s profesorom Markom Ivankovićem, ravnateljem Federalnog agromediteranskog zavoda Mostar. Dobro vam večer i dobrodošli, profesor Ivanković. Dobro večer, pozdrav vašim gledateljima. Vi ste na svu sreću naš čest gost općenito u našim programima. Rado se odzivate i hvala vam i za to. I evo, u Poslovnom kompasu ste po drugi put. Povod je jako važan. Kažete nam što se događalo u protekla dva dana na ovom vašem skupu. Pa evo, protekla dva dana imali smo jedan skup koji je zapravo organiziran u povodu 65. godišnjice od utemeljenja Duhanskog instituta u Mostaru. Naime, to se dogodilo 1952. 1. listopada, s obzirom da je 1. listopada nedjelja. Naravno, morali smo ići 2. i 3. listopada, dva dana. Skup je otvorio predsjedatelj predsjedništva profesor dr. Dragan Čović, koji je ujedno i visoki pokrovitelj. Evo, ovom prilikom ja se zahvaljujem. To nam je bio veliki vjetar u leđa kad smo pripremali tamo negdje u 3. 4. mjesecu ovu manifestaciju, ovaj znanstveno-stručni skup s međunarodnim sudjelovanjem. Paralelno s tim, mi smo pod ravnanjem profesora Jure Belje, našeg dragog profesora koji je dugo godina radio u Duhanskom institutu, pripremili monografiju. Upravo se zove tako 65 godina od utemeljenja Duhanskog instituta Mostar i dodatak 90 godina pokusne duhanske službe u Hercegovini. Interesantno, moram napomenuti, kad smo počeli razvijati priču oko monografije, mnoge stvari nisam ni ja znao, ni profesor Jure Belja. Pa tako smo došli do zaključka da nećemo krenuti od 52. nego 1927. Naime, tada je utemeljena duhanska pokusna služba, odnosno duhanska pokusna stanica na Domanovićima. I mi to držimo početkom znanstveno-istraživačkog rada u duhanarstvu Hercegovine i Bosne i Hercegovine. Dakle, 1927. interesantno povijesno, samo ako ima vremena da se malo vratimo u tu 1927. Dakle, tada počinje ozbiljan rad u duhanu. Već tamo 1929. znate, velika kriza, svjetska kriza koja se odrazila i na naš duhan. Naravno, naši proizvođači duhana se organiziraju. Utemeljena je udruga Sadioca, tako se zvala, duhana Hercegovine, koji je vodio čuveni Franjevac fra Dominik Mandić, naravno u zajednici sa našim čuvenim fradidakom Buntićem. Uvijek su bili na strani proizvođača. Tamo negdje 1935. se javlja ideja čak o osnivanju instituta, Duhanskog instituta. A 1937. Ta duhanska pokusna stanica iz Domanovića dolazi pod, u organizacijskom smislu, dolazi pod organizaciju instituta za tutun, duhan, u Prilepu Republike Makedonija, i to je razlog da smo pozvali te ljude da sudjeluju na međunarodnom znanstvenom skupu u Hercegovini, odnosno 2. i 3. listopada 2017. jer su te veze prejake. Razvijajući dalje tu priču zajedno sa profesoricom Gordanom Micarskom, koja je ravnateljica instituta za tutun, ona nam je rekla, znate, imate još jednu novu za koju niste znali, možda niste znali. Onda nam je rekla, znate, mnogi Hercegovci su dolazili u školu u Prilep, u srednju duhansku školu u Prilep. Pa smo mi u dodatku od profesorice Micarske dobili taj popis i stavili smo ga u dodatku ove monografije, koja je ovako jedno lijepo dizajnirano izdanje.
Dakle, 1948. do 1952. je popis tih ljudi koji su bili dolje. I naravno, evo, dolazimo do te 1952. kad se utemeljuje naš institut, čiji smo mi danas pravni sljednici. A paralelno čini mi se da se utemeljila i srednja poljoprivredna škola u Čapljini, tako da nije bilo potrebe da više naš Hercegovci idu tako daleko u prilog. Onda daleko. Nije bilo ni lako stići do Makedonije. Tako, tako je. Nije ni danas. Nije ni danas. U ono vrijeme pogotovo nije bilo. Tako je. Dakako, govorit ćemo još o institutu. Evo, došli smo do te početne godine. Ali još malo ovaj skup. Gledajući ova imena i referate i znači sve ove znanstvene radove koje su prezentirani, čini se da veliki broj ljudi se interesira za ovu temu. Je li to uistinu tako? Da, postoji veliki interes. Postoji veliki interes od proizvođača. Postoji, dakle, već je utemeljena udruga Duvan, Hercegovački ravnjak, takav je naziv, pa ja namjerno govorim, nije duhan, nego duvan, koja okuplja te proizvođače. Mi se nadamo da će oni svi biti, da će svi biti i prihvatiti ove naše ideje koje smo iznijeli na skupu. Oni proizvođači koji su već sada prešli djelomično na uzgoj Virginije znaju da Virginija traži neke druge agroekološke uvjete, da traži drugčiju agrotehniku. A s druge strane, naš hercegovački tip duhana, nekih 4-5 sorata, je poluorientalni tip duhana koji ima vlastitu aromu i koji je imao svoje mjesto uvijek na tržištu. Ja sa aspekta tržišta mogu samo kazati sljedeće. U slučaju da veliki proizvođači nam zamjeraju, da tako kažem, mislim da neće, što revitaliziramo našu proizvodnju, mi držimo da ne zauzimamo nikakve pozicije, ne ugrožavamo te velike proizvođače, nego zauzimamo jednu tržnu nišu koja nije uopće popunjena sa jednim tipom duhana koji je lokalni tip. Virginija je ipak svjetski tip, ovo je lokalni tip koji se uzgajao evo u Hercegovini, odnosno u Crnoj Gori, odnosno u Dalmaciji, pa evo na tom skupu i jesu i Republika, ljudi iz Republike Crne Gore, iz Republike Hrvatske, sa Instituta za melioracije i jadranske kulture i melioraciju krša. Tu nam je iz Crne Gore biotehnički fakultet i naravno naši ljudi iz Posavine Hercegovine u područjima gdje se uzgajao duhan. Dakle, mi smo dali, da tako kažem, s ovim skupom, htjeli smo dati naglasak na ovoj zadnjoj riječi, dakle, duhan u Hercegovini, jučer, danas i sutra. Danas. Mi smo pokušali dati odgovor što sutra. Što sutra. Ali kakav je znanstveni pristup, kakav je zapravo moguć znanstveni pristup sada u vrijeme kad se relativno malo ili simbolično uzgaja ovaj naš autohtoni duhan? Pa, ono što... Ja sad moram tu malo biti duže u elaboraciji, ja se ispričavam. Ono što ja želim kazati je sljedeće. Dakle, moramo se vratiti malo unatrag, odnosno gdje mi mislimo gdje su nastale pogreške u našem duhanu. Dakle, to su bile proizvodnje od kojih je živjela praktično cijela Hercegovina, budimo pošteni. Jel? Tamo negdje 80. godina dolazi do pojave takozvane blend cigarete, koja zapravo koristi Virginiju Berley i puno tih soseva, da ne kažemo kemikalija. Tako da udio našeg hercegovačkog tipa se počinje smanjivati polako, ali sigurno. Mislimo da su tada učinjene greške. Tada nisu povučeni potezi koji su trebali se povući od strane tvornica cigareta. Dakle, mi držimo da je tada trebalo početi raditi na razvoju novih proizvoda upravo na njegovom lokalnom tipu. Dakle, bez obzira što je blend cigareta svjetski poznata, ali to tvornice cigareta nisu prepoznale. Dakle, tu je taj po nama početak tih problema, iako stručna javnost i ja se pridružujem njima, čak te genezu tih problema smješta još skoro u 1923. godinu, odnosno 1932. Naime, šta se tada dogodilo? Samo jedna paralela. Cijena tog duhana, našeg otkupna cijena, koju uvijek propisuje država, je li tako? To je monopol, posebna proizvodnja, to je jasno. Bila je 34,19 tadašnjih dinara. To je Kraljevina SHS, koliko mene. Tako je Kraljevina Srba, Hrvata, Slovenaca.
Da bi 1932. spala na 9, još nešto, dakle smanjena 4 puta, nažalost. Ja moram konstatirati, ovo je stručno mišljenje većine sudionika, da je tu počela geneza naših problema, da mi nikada nismo uspjeli tu cijenu primjerano vratiti onoj kvaliteti koju možemo dobiti iz našeg duhana i naravno imajući u vidu urode po hektar, odnosno po struku. I takva cijena, zapravo taj paritetni odnos je ostao praktično do dana današnjega. Ali evo, vraćam se opet sad na blend cigaretu. Znači, dakle, to jesu bili uzroci. Tada je se trebalo prepoznati tržišna niša koja je, ja mislim, danas otvorena. Da. I raditi na razvoju novih proizvoda. Ako ništa, a onda na rezanom duhanu. Što mi sada preporučujemo da idemo sad prije svega na rezani duhan, da zauzmemo tu tržnu nišu, jer u zadnjih 5 godina prema analizama Uprave za indirektno oporezivanje, njihovim izvješćima, mi vidimo da je ta potrošnja porasla skoro 5 puta, zahvaljujući podizanju trošarina, odnosno usklađivanju trošarina po sporazumu o stabilizaciji i pridruživanju sa EU. Dakle, to je ta geneza problema i zapravo mi smo se upravo vratili s ovim skupom jučer, danas, sutra, da identificiramo gdje su napravljene pogreške, da bi ih pokušali sada ispraviti. Definitivno danas mi nemamo uređenu zakonsku legislativu na način da kažemo imamo poseban zakon za hercegovački tip proizvodnje duhana. U zakonu o duhanu, službeni glasnik 32.10. 2010. je naglašeno upravo te proizvodnje Virginija, pa pod B je hercegovački tip duhana. Mi držimo da bi se iz tog zakona mogli vrlo brzo donijeti podzakonski akti, uredba, na primjer, koju bi donijela Vijeće ministara o hercegovačkom tipu duhana, gdje bi mi zakonski praktično odredili sve. Jer u duhanu je uvijek bilo sve određeno od strane države. Otkupne cijene, proizvodnja, promet, prodaja, sve. Kako su izgledi, recimo, da se to dogodi u nekoj budućnosti? Pa, skup je dao ovaj svoj odgovor. Dakle, bio je rad jedan koji smo profesor Beljo i ja napisali. Revitalizacija proizvodnje hercegovačkog duhana, mit ili realnost. Mi držimo da nije mit, da je realnost. Da je moguće to napraviti na jedan sasvim novi pristup koji, ja ću sad koristiti riječi nekakve marketinga, odnosno lanac vrijednosti, podrazumijeva sve sudionike u proizvodnji, od primarne proizvodnje do krajnjeg korisnika. A oni su primarni proizvođač, dakle naši ljudi u Hercegovini, otkupne stanice, to je dorada prerada, da tako kažem, tvornica cigareta kao ili tvornice, da tako kažem, gotov proizvod. I naravno imate uvijek onoga koje se uvijek naplati, to je država i mi ga zovemo jednostavno fiskus, znači porez. Ti sudionici u lancu zapravo moraju biti na neki način povezani interesno. I svi zadovoljni. I svi zadovoljni. Ja sam, čitajući ovaj zakon o duhanu, pa sam se upitao, odnosno mi smo se upitali, ok, sve u redu, ali gdje je ovdje proizvođač? Gdje su njegova prava? Šta on tu predstavlja? Tako da u tom lancu vrijednosti mi držimo da moramo prije svega zadovoljiti interese proizvođača. Jedna paralela, samo kratko, 1977-76. godina je bila jedna rekordna godina u proizvodnji duhana u Hercegovini. Profesor dr. Slavko Jelčić je napisao knjigu Ekonomika proizvodnje duhana u Duvana, tako se zvala u Hercegovini, gdje sam ja to izanalizirao na neki način i upravo je analiziran ovaj lanac vrijednosti. Kratko, jasno kazano, proizvođač, otkupna stanica, gotov proizvod, znači tvornica cigareta, od 100 jedinica nečega, 100 dinara, njima je pripadalo 25% proizvodnom sektoru. Sve ostalo je bio poraz od koga se namirivali proračuni svih razina vlasti. Dakle, u tom lancu mi moramo postići da svatko bude zadovoljan. Naravno, uvijek je ta gornji, odnosno država, odnosno, kako da kažem,
monopol, najbolje kazano, monopol uvijek održi državni. Monopol i određuje pravila igre. Tako je, određuje pravila igre i monopol je tu u poziciji da kaže da ili ne. Ja sam jedan put izjavio za Večernji list, država može imati duhana koliko hoće i ne mora ni malo. Dakle, to je sad pitanje, jer ovo zaista specifična proizvodnja, ovo nisu paprike. Sad je bliže ovome nimalo, jel tako? Sad je bliže ovome nimalo, ali mi držimo da to moramo promijeniti. Počeo sam oko ovoga, dakle, tada smo analizirali proizvođača, otkupne stanice, tvornice cigareta i naravno proračun. 75% je dakle išlo državi. U tom proizvodnom lancu, da tako kažem, 1, 2, 3, proizvođač je uvijek poslovao sa minusom. Otkupne stanice su bile tako negdje na granici rentabilnosti. Dok su tvornice cigareta poslovane sa profitom. Dakle, u tom lancu, u novom pristupu, mi mislimo da moramo imati taj interesni odnos. Dakle, da proizvođač bude zainteresiran. Ne samo da preda duhan na otkup, nego da sudjeluje i u profitu sa krajnjeg proizvoda. Može se to napraviti na sljedeći način. A ja to volim kazati, da moramo uzeti sve u svoje ruke. A to znači buduću pravnu osobu koju ćemo nazvati otkupljivač, ja je ne bi nazvao otkupljivač, nego bi nazvao otkupljivač i proizvođač gotovog proizvoda za tržište. Mi sada intenzivno radimo na tome da zainteresiramo privatni kapital da uđe u ovu priču. Pregovora ima sada, ne otkrivamo sve. Mislimo da ćemo uskoro dobiti neku pravnu osobu koja će početi raditi upravo na ovim temeljima, dakle povezati proizvođača, povezati otkupnu stanicu i napraviti gotov proizvod. Za početak, gotovi proizvodi bi mogli biti rezani duhan, različiti asortimana iz razloga koji sam već naveo, da je njegova potrošnja porasla u zadnjih 5 godina, porast će još. Na naš standard mi držimo da sva naša istraživanja govore da imamo šansu, da imamo prodaju tog duhana. Posebno želim kazati da imamo tradiciju preko 130 godina, prema tome svi nekakvi elementi su se tu spojili da bi, kratko moram samo da kažem sljedeće, skup je dao stručni odgovor kako to treba napraviti, međutim ostaje ono pitanje da država, odnosno monopol, još doradi zakonsku legislativu. I sad je opet pitanje propisa cijena, otkupnih cijena i tako dalje. Dakle, u ovom lancu vrijednosti je sve određeno. Sve određeno. Kažemo još ponešto o samome Agromediteranskom institutu kao nasljedniku Duhanskog instituta. Gdje ste danas? Što ste postigli ukratko? Pa ovako, mi smo u zadnjih, ajmo reći, 10 godina svake godine rastemo u svakom smislu. Što se tiče, kad sam preuzeo Agronomski institut, vrijednost poduzeća je bila, sad govorimo o ekonomskim kategorijama, 3 milijuna maraka, sada vrijedi 12. Zaposlenih je bilo 9, sad ih je 46. Dobili smo, to je najbitnije, javne ovlasti za obavljanje poslova u području poljoprivrede, vinogradarstva, vinarstva, ispitivanja zemljišta, laboratorija za ispitivanje namirnica animalnog biljnog podrijetla, izveštajne prognoze u službu, praćenje pesticida, mineralnih gnojiva, sve ono što se događa u poljoprivredi i oko poljoprivrede. Dakle, narasli smo sada trenutno u jednu respektabilnu instituciju koja je sposobna ponijeti i suočiti se sa svim problemima poljoprivrede Hercegovine i šire. Ciljevi koji jesu, naši ciljevi nisu mali, visoki su, postavljeni su visoko. Ugledali smo se na one koji jesu već u EU, s kojima intenzivno surađujemo. Dakle, vidjeli smo gdje su oni. U našem proklamiranom europskom putu, reformskoj agendi, najavi kandidatskog statusa u EU, mi nemamo drugog izbora nego se pripremati polako, ali sigurno preuzimati svu zakonsku legislativu Europske unije
i prilagođavati tu instituciju upravo tom zahtjevu. To jesu visoki ciljevi, ali mi znamo kud idemo i bez obzira bio ja na čelu ove institucije ili ne, ti ciljevi će se morati ostvarivati. Jer su jedini koji imaju smisla za budućnost. Jedini koji imaju smisla i jedini koji zapravo mi moramo se suočiti sa izazovima koji će doći, prije svega pred pristupnim fondovima, ako se otvori kandidatski status, morat ćemo se dalje kadrovski jačati. Bez obzira što mi imamo sad 7 laboratorija, od kojih je 6 praktično akreditirano, 7. ne radi ovaj za duhan zbog 4. pravilnika koji treba donijeti Ministarstvo vanjske trgovine, u tijeku je, bit će i on do kraja godine. Na temelju tog pravilnika očekujemo ovlaštenje jer laboratorij je u potpunosti spreman za analizu duhana, duhanskih proizvoda. Evo, kratko, da, ako mogu još kazati u onom sektoru, možda što je za Hercegovinu najinteresantnije, vinarstvo, vinogradarstvo. Zavod intenzivno prati i vinogradarstvo i vinarstvo. Što se tiče laboratorija akreditiran za vino, prijavljen u Briselu, mi smo prijavljeni kao agencija za vinogradarstvo i vinarstvo Bosne i Hercegovine pri DG Agri u Briselu, što jednostavno znači da ste odgovorni za taj sektor prema Briselu. Kontroliramo u potpunosti izvoz, nažalost, uvoz nitko ne kontrolira zbog manjkave legislative. Što se tiče našeg problema koji imamo u području vinogradarske proizvodnje, naši ljudi već 6 godina rade na klonskoj selekciji žilavke i blatine. Dakle, mi imamo problem sa našom čuvenom blatinom koja ima funkcionalno ženski cvijet, pa imate jedne godine rod, druge nemate itd. Naš cilj je naći klonove koji stalno rađaju, dakle izdvojiti ih i razmnožiti. Naravno, poslije toga će ići virus free ozdravljivanja itd. Dakle, to je proces koji očekujemo da će završiti u iduće 2 godine i mi ćemo ponuditi našim proizvođačima klonove koji stalno rađaju. Naravno, i na žilavci isto tako. Žilavka rađa stalno jer nije kao blatna funkcionalno ženski cvijet. Što se tiče dijela proizvodnje podloga, i to smo aktivni. Imamo 4 hektara podloge u Ravnom, 6 podloga za vinovu lozu. Jedni certificirani sadni materijal u Bosni i Hercegovini. Dakle, mi smo već davno prepoznali šta nam slijedi. Htio sam samo, kad ste već otvorili ovu temu vino, pitati vas, evo, svjedoci smo da ova godina zapravo je, ne može se kazati, baš čista katastrofa, ali vrlo loša. Kako je zapravo na terenu bilo? Na terenu, upravo tako. Znači, negdje jeste zaista bilo veliki šteta od leda, pa je poslije nastupila, kao što znate, velika suša. Tako da prema procjenama terena, prema našim procjenama, imate negdje od 50, pa čak negdje do 80% šteta. Dakle, imate jako, jako velike štete. Nije godina za pamćenje. Ono što je se ubralo, tih 50%, ajme, ja ću tako reći, mislimo da će dati izvrstan kvalitet, ali štete od leda su malo trajnije i tu će trebati raditi. Količinski neće biti baš tako godina je, tako za pamćenje. Naprotiv, koje savjete zapravo dati proizvođačima, vinogradarima nakon jedne ovakve godine? Pa struka je već to dala odgovor. Dakle, tu će se prije svega pristupiti jednoj ozbiljnoj rezidbi, dakle u zimsko vrijeme. Agrotehnika je poznata u tim slučajevima. Ako je nešto izmrzlo do kraja, to se mora vaditi. Ako je moguće revitalizirati, to će se revitalizirati. Tako da struka već zna, nije to prvi put da je nas led zahvatio, tako da imamo iskustva, nažalost imamo iskustva s tim. Nikakav problem. Dakle, iduća sezona, samo ako ne bude velikog leda i eventualno suše, valjda neće biti svaka sušna. Očekujemo bolju sezonu. Bolju sezonu i bolje ukupne uvjete. Bio još jedan zanimljiv skup ovih dana u vašoj organizaciji. Tiče se jedne naše također vrlo drage biljke, zovimo je tako, voćke, smokve naime. Kakva je situacija kad je u pitanju proizvodnja smokve u Hercegovini? Pomalo se to kao samozatajno ipak drži? Pa evo ovako, mi smo, samozatajno se drži. Moram reći, i smokva je nastradala od leda. Dakle, mi smo 2010. uradili u našoj organizaciji jednu inventarizaciju. Htjeli smo jednostavno kazati da vidimo koliko imamo toga.
Pa smo došli do zaključka da imamo negdje 12.000 stabala ili cirka preračunata nekih 27 hektara. Ja stalno napominjem na našim radionicama, ove godine je bila sedma, da pokušamo produžiti potrošnju smokve ne na 2 mjeseca, nego na 12. A to znači da moramo od njega napraviti nekakve prerađene proizvode. Prije svega, svi smo svjedoci sušene smokve, pa imate kompote, pekmeze i tako dalje, prerađene proizvode. Evo, za usporedbu, jedna Turska ima preko 100 proizvoda od smokve. Od šipka čak 150. Tako da, znači, može se ako se... Ali ono što smo mi ove godine zapazili je bila dosta visoka cijena za naše proizvođače, odnosno prodajne cijene su bile čak oko 3 marke. Dakle, imamo nasade tu u Dubravama, ljudi se samo bave smokvom i oni su prezadovoljni. Ove godine posebice. Je. Jedna druga tema o kojoj vrijedi večeras govoriti, tiče se mnogih ljudi u Hercegovini, je proizvodnja smilja. Nakon godinu, dvije, tri euforije, velikih očekivanja, velike priče, ove godine kao da se došlo u jednu fazu blagoga, pa čini mi se i malo onako jačega razočarenja. Gdje je hercegovačko smilje? Je li otišlo u ćorsokak ili je sad u nekoj fazi čišćenja tržišta? Pa ja ne bih rekao da otišlo u ćorsokak. Dogodilo se nešto što je bilo nužno sa intenzivno na strani ponude. Dakle, mi smo išli u širenje proizvodnje, procjene govore 1500 hektara. Dakle, mi smo jednostavno zagušili svjetsko tržište. Sada, naravno, imat ćemo problema, ali ništa posebno se nije dogodilo. Što se ne događa na drugim robama, evo, u poljoprivredno-prehrambenom sektoru, da ne idemo dalje. Nekada dođe do povećane ponude, nekada povećane. Dakle, mi očekujemo da i taj problem se riješi. Ono što ste kazali, euforija je bila isključivo. Ljudi su sadili smilje, mi kažemo orali i brda, a zahvaljujući tim visokim otkupnim cijenama. Ja moram se vratiti opet malo unatrag, dakle, to je mlada kultura. 2011. smo mi napisali jedan projekt prekogranične suradnje ljekovito-mediteransko bilje. Partner iz Republike Hrvatske je bila općina Jelsa na Hvaru, gdje su oni s njihove strane forsirali, naravno, lavandu. Mi smo napisali 2011. moram reći, stidljivo smilje. Realizacija projekta 2013. i 36.2014. Tada, 2014. na tim našim susretima, predavanjima, ja sam i otvoreno govorio da traže da na neki način budu zadovoljni sa otkupnim cijenama marku 80 do 2,20, odnosno prosječna 2 marke po kilogramu, što se upravo dogodilo ove godine. Dakle, cijena jeste otišla visoko, vratila se, nama se čini, na normalno tržište otkupnu cijenu i mislim da ćemo doći, ako ne ove godine, do godine, u fazu da ustabiliziramo tu ponudu i potražnju. I našli smo mi rješenja i izgori situacija. Ja ne sumnjam u naše Hercegovice, dakle, moram biti optimista jer je sada situacija nije baš optimistična, ali ja mislim da ćemo mi naći rješenje. Neki proizvođači se javljaju i kažu da su sa prerađivačima postigli takav dogovor što je bilo i ponuđeno, da svoje smilje pretvore, prerade u ulje i da onda sačekaju dok se sve to testira i da onda prodaju izravno ulje na tržištu. Međutim, kažu da zapravo još nije došlo do realizacije. Kako stojimo tu? Tako je, ono što ja, stalno smo u kontaktu s proizvođačima, odnosno destilerije su zapravo naplatile svoju uslugu i dale proizvođačima ulje koje sad čuva u kućama, domaćinstvima. Koliko ja znam, prodaja ne ide baš najbolje, odnosno većina ulja nije prodana. Što će se dogoditi dalje, teško je prognozirati, osim biti optimista što se tiče tržišta eteričnog ulja smilja na svim našim predavanjima od 2013. 2014. do danas. Ja sam uvijek isto govorio, međutim, tih godina me baš nisu čuli, s obzirom da ja radim usko na tržištu poljoprivrednih proizvoda, to mi je specijalnost. Pokušao sam analizirati lanac vrijednosti što smo imali na duhanu, da dođem do spoznaja što su to potrebe na svjetskom tržištu, što treba, koje količine se traže i tako dalje. Ja jednostavno nisam uspio napraviti ama baš ništa. Zašto? Zato što ne postoje nikakve
statističke baze podataka, nova je proizvodnja, nova kultura, što ne postoje znanstveni radovi, stručni radovi. Ja ne mogu nešto pričati a bez argumenta. Tako je, tako da sam ja stao pred proizvođače, bilo mi je neugodno, ali sam i morao reći, ja o tom tržištu zaista ne znam ništa. Malo su, bili su zbunjeni, ali tako sam govorio 2013. 14. do dana današnjega. Nažalost, i do dana današnjega nisam uspio analizirati svjetsko tržište ponude i potražnje za eteričnim uljem smilja. Što je tamo, kakva je ponuda, kakva je potražnja, zaista, to je za mene, što kažu, pitanje od milijun dolara, eura. Pitanje od milijun dolara, ali ako ćemo biti iskreni, tržište samo po sebi podrazumijeva i neke druge struke. Ne samo vas kao profesora koji se bavi znanstvenim radom, nego to na neki način implicira i one koji se bavi menadžmentom, marketingom. Upravo to. Dakle, treba i o tome voditi računa, a ne samo onako stihino. Ali evo, kazali ste, treba biti optimist. Tu su šanse, tu je podloga, tu je podneblje. Smilje se dokazalo i pokazalo. Sad je samo pitanje tržišta i njegovih odnosa. Mi se nekako bližimo koncu večerašnje emisije. Vrijedi spomenuti još neke naše šanse ovog našeg podneblja koje su pod vašom nadležnošću, kod kojih kultura mi još ovdje u Hercegovini imamo velike izglede, odnosno kojima se već bavimo, ali nedovoljno. Pa evo, mi svake godine imamo, jedna radionica je bila smokva, sljedeća je šipak, pa će nakon toga doći radionica u smilju, pa nakon toga dolazi ocjenjivačka izložba maslinovih ulja, pa nakon toga dolaze dani meda, pa u drugom mjesecu vrlo vjerovatno ocjena mladih vina, pa negdje tamo možda čak i da dane berbe ocjena vina koja idu na tržište. Dakle, to je ono što zapravo mi prepoznajemo kao našu šansu. Rekao sam već šipak koji sad je u zanemarivim količinama, mi praktično uvozimo 90% potreba, je izuzetno, izuzetno vrijedna namirnica, naročito u zimskim mjesecima. Kao što znate, bez ikakvih uvjeta ga možete čuvati 2-3 mjeseca. Mi svi zimi volimo popiti te cijeđene sokove. Jel? On je izuzetan izvor vitamina C u zimskim mjesecima, nema ništa bolje. Međutim, još nije zaživjelo u našim kafićima da mi cijedimo naš domaći šipak. Dakle, to je jedna od šansi, naravno, prerada tih proizvoda koji će biti na bazi šipka, to je apsolutno. Maslinovo ulje, odnosno mi već sada imamo negdje pod maslama 300 hektara. I ja moram, evo sad kad sam već tu, ako ima vremena da kažem, da. Mi jesmo u dobrom dijelu rubno područje, da tako kažem, gdje će masline na neki način pozebsti, stradati od leda. Mi to sve znamo. Ali isto tako znamo prema najnovijim istraživanjima jednog grčkog projekta koji je obuhvatio cijelo Sredozemlje da upravo u tim uvjetima rubnih područja maslina daje najviše ljekovitih tvari, odnosno antioksidansa, upravo u tim rubnim područjima. Zapravo šta se događa kao i svaki organizam, ako je napadnut, organizam se brani, odnosno izlučuje te antioksidanse. Tako da smo imali u tim istraživanja koje sam imao priliku vidjeti, lastovka sorta iz Republike Hrvatske na jednom rubnom području u Dalmaciji je dala 3 puta više antioksidansa u odnosu na sve sorte Sredozemlja. Upravo zato što je bila u tom rubnom području. Dakle, u tom segmentu mi možemo ići u marketinškom smislu. Naravno, tu treba sve to ispitati kroz laboratorij. Naš laboratorij je osposobljen. Svake godine imamo dane ocjenjivačku izložbu maslinovih ulja. Ove godine ćemo pokušati sa sortnim uljima da vidimo kako stvari stoje. Na našu inicijativu moram kazati da je uspostavljen panel za organoleptičku ocjenu ekstra djevičanskih maslinovih ulja i vodi ga naš doktor Miro Barbarić. Manje više naših ljudi unutra 10-ak. Mi smo sposobni to ocijeniti. Imamo laboratorij, imamo sve uređaje. Naučili smo to od ljudi iz Republike Hrvatske koji su nam pomagali. Evo, na sreću, naučili smo. Mi ih dalje zovemo da ne bi prekinuli suradnju, ali možemo to i sami uraditi. Što se tiče dana meda, dakle, ovo su 4. dani meda u Federaciji BiH. Ja moram kazati da smo lani jedne godine organizira Federalni zavod za poljoprivredu, druge godine Federalni agrometeranski zavod.
Evo ja ću najaviti da nam Institut za akreditiranje dolazi 22.11. Mi smo prijavili jednu od metoda, to je pilotna analiza meda, dakle analiza pilotnih zrnaca u medu. To je prvi put da je netko akreditirao u Bosni i Hercegovini. Dakle, pratimo na neki način sve te naše kulture, sugeriramo proizvođačima što raditi sa medom, kako se organizirati, na koji način povećati proizvodnju itd. Dakle, puno posla, puno obreza, široko, ali slatkih izazova na neki način. Dakle, ima toga dosta u našem opusu. Pa evo smo sa slatkim okusom meda došli do konca ove emisije. Profesore, negdje ćemo najkasnije opet s proljeća se naći, ako Bog da, u Poslovnom kompasu, pa razgovarati o nekim drugim temama i dalje ovima koje smo večeras otvorili. Želimo puno uspjeha u radu, čestitamo ovu vašu obljetnicu vrijednu i vama osobno i svim vašim suradnicima. I što reći, dođite nam opet i hvala za sudjelovanje u našoj emisiji. Hvala vama na pozivu. Zadnjih su dana mediji posvetili dosta pažnje znanstveno-stručnom skupu Duhan u Bosni i Hercegovini jučer, danas i sutra u povodu 65. godišnjice utemeljenja Duhanskog instituta u Mostaru. A mi smo željeli u Poslovnom kompasu još jednom razgovarati na tu temu kako bi se na neki način napravio jedan rezime, ali i kako bi se ovoj temi dao onaj značaj koji uistinu zaslužuje. Vjerujemo da su ovakve aktivnosti Federalnog agromediteranskog zavoda Mostar samo uvod u neke nove u budućnosti. Ovo podneblje i njegovi potencijali su uistinu fascinantni po tom pitanju. Stoga još jednom najsrdačnije zahvaljujem profesoru Ivankoviću za sudjelovanje u emisiji, a u nastavku pogledamo pregled poslovnih vijesti koje priprema kolega Damir Bliznac. U okviru obilježavanja Dana općine u Čapljini je organizirano predstavljanje proizvoda Razvojne banke Federacije BiH. Zadaća te banke je provođenje ekonomske politike vlade Federacije BiH u cilju gospodarskog razvoja i zapošljavanja kroz stimulativno kreditiranje koje podrazumijeva razvojne, stimulativne i diferencirane kamatne stope koje su u naravi niže od tržišnih kamatnih stopa. Jasno, pozvali smo prije svega naše gospodarstvenike, a onda i sve ostale zainteresirane i vjerujem da će nam predstavnici Razvojne banke dočarati malo bliže što se sve to nudi, koje kreditne linije i da će naravno naši gospodarstvenici pokrenuti ili nastaviti razvijati svoje poslove uz pomoć Razvojne banke. Ja bih rekao da je danas ovo druženje sa gospodarstvenicima i želimo da pošaljemo poruku i ohrabrimo gospodarstvenike i sve poslodavce da naprave s nama jednu trajnu konekciju i da druženje nastavimo i u narednom periodu. Predstavnici Federalnog ministarstva razvoja poduzetništva i obrta potpisali su u Mostaru ugovore o dodjeli bespovratnih poticajnih sredstava ukupne vrijednosti 976.000 konvertibilnih maraka. Ugovori su potpisani sa 182 novoosnovana mala i srednja poduzeća s područja Federacije Bosne i Hercegovine. Najveći broj dolazi iz područja Hercegovačko-neretvanske i Sarajevske županije. Cilj je ovih sredstava održavanje jednog pozitivnog trenda osnivanja novoosnovanih poduzeća koje traje već od 2013. godine, dakle svjetskom krizom, ekonomskom krizom iz 2008. do 2013. je bio onaj trend opadanja osnivanja novoosnovanih poduzeća koji iznosi oko 30%. Dakle, ukupna sredstva koja će dijeliti ove godine su 976.000 konvertibilnih maraka, što je od 2004. godine, od kako ministarstvo dodijelio sredstva, do sada najveći iznos. Sredstva se dodjeljuju za pokrivanje troškova registracije i troškova uposlenih, odnosno do najviše dvoje uposlenih u periodu od 12 mjeseci.
Dnevna novina Dnevni list u suradnji s Vanjsko-trgovinskom komorom BiH i Udruženjem poslodavaca Federacije BiH u veljači 2015. godine pokrenula je projekt Moj proizvod koji ima za cilj predstavljanje bosansko-hercegovačkih poduzeća koja imaju značajan utjecaj na gospodarski sektor i koje svojim radom stvaraju pozitivnu sliku o BiH u regiji i svijetu. Do sada je predstavljeno čak 150 poduzeća. Na svečanosti u Mostaru sudionicima i partnerima projekta dodijeljene su zahvalnice. Naravno, u budućnosti planiramo da predstavimo još više preduzeća. Cilj nam je da bosansko-hercegovačku javnost upoznamo sa privrednim sektorom, da ih informiramo da postoje preduzeća koja pozitivno posluju u našoj zemlji i da nije sve tako sivo, crno i slično. Udruženje poslodavaca Federacije Bosne i Hercegovine ima zadovoljstvo da bude partner na jednom ovakvom projektu. U vremenu u kojem živimo, u kojem su vijesti samo loše stvari, mislim da je dobro da imamo priliku da najširem krugu ljudi, građana, predočimo i neke, ajmo reći, pozitivne stvari. Definitivno najpozitivnije stvari koje se dešavaju u svim društvenim skupinama u Bosni i Hercegovini su vezane za privredu i za poslodavce. Usprkos krajnje neadekvatnom poslovnom ambijentu, usprkos tome što su medijski, ajmo reći, stigmatizirani, poslodavci rade, zapošljavaju, pomažu sport, kulturu, umjetnost i mislim da je ovo jedna izvanredna prilika da se prezentiraju takve stvari. I napravili smo ugovor sa Dnevnim listom na kojem smo prikazali više od 150 kompanija Bosne i Hercegovine kako na koji način proizvode i što je sve urađeno kako bi njihovi proizvodi bili reprezent ne samo gospodarstva Bosne i Hercegovine već i diljem svijeta. Nadam se da je ovaj projekat izuzetno dobre koristi i za sve kompanije i s tim u vezi pozivam da sudjeluju sve više kompanija. Porezni ured Mostar Porezne uprave Federacije BiH održao je prvu aukciju imovine Čapljinske Laste, a sve zbog namirenja dužnih poreznih obveza te tvrtke. Na prodaju su bile dvije nekretnine, točnije zgrade, međutim jedini ponuđač koji se prijavio na aukciju nije ispunio tehničke uvjete, pa je aukcija zbog toga otkazana. Od početka ove godine zabilježen je trend sve većeg zaduživanja građana BiH na osnovu kredita. To pokazuju službeni podaci iz informacije Direkcije za ekonomsko planiranje BiH o kretanju makroekonomskih pokazatelja za razdoblje siječanj-lipanj 2017. godine. Prema tim podacima, do kraja petog mjeseca stanovnicima BiH plasirano je više od 8 milijardi konvertibilnih maraka kredita, dok je ukupan iznos kredita iznosio 17,75 milijardi konvertibilnih maraka. U Zenici je otvoren 24. generalni BH sajam ZEPS 2017. Ovogodišnji ZEPS ima 18.000 četvornih metara izložbenog prostora. Na njemu sudjeluje 587 izlagača iz 26 zemalja, od čega je 355 izlagača iz BiH. To je rast od 9% u odnosu na godinu dana ranije. I ove godine u središtu sajamskih manifestacija je energija i ekologija, te poljoprivreda i prehrana, a veliki prostor daje se i informacijskim tehnologijama. Organizatori očekuju dolazak oko 45.000 posjetitelja tijekom trajanja sajma. Drago mi je znači da je sajam, naročito ovaj zenički koji je najveći u BiH, preživio, ja bih rekao, cyber napad, jel, napad internet ponude. Vidim, oporavljaju se svi sajmi u Bosni i Hercegovini, oporavlja se i ovaj, zato što ipak se ljudi vraćaju direktnim kontaktima i nekoj vizuelnoj, jel, predstavi, da kažem, svojih proizvoda. U svakom slučaju, dakle, podržavam ovaj sajam, podržavam priliku da privrednici pokažu šta rade i ovom prilikom želim im se zahvaliti za ekonomski rast koji smo mi u ove 2,5 godine imali od čak 2 milijarde maraka. U
petak počinju Hercegovački plodovi Mediterana, specijalizirani poljoprivredni sajam za nar, smokvu i masline. Sajam završava u subotu, a održava se u gradskoj športskoj dvorani u Stocu. Posjetitelji sajma, koji ima desetogodišnju tradiciju, moći će vidjeti raznoliku ponudu mediteranskih proizvoda i njihovih prerađevina. U središtu zanimanja ove godine je maslina, tako da će na ovogodišnjem sajmu biti zavidna ponuda izložbenih proizvoda vezanih za masline. Ponudu sajma zaokružit će stručna predavanja poznatih predavača s područja poljoprivrede. Planirane su i obrazovne radionice za djecu te bogat glazbeno-scenski program. U okviru sajma u Stocu će prometovati i turistički vlak koji će prevoziti sve zainteresirane u turistički obilazak Stoca. Cijena vožnje je jedna konvertibilna marka, a sav prikupljeni novac bit će uplaćen na račun trogodišnje djevojčice Ane Rite Puljić, koja boluje od teške bolesti mišića. Vlak će polaziti ispred osnovne škole Stolac. Bila je ovo još jedna emisija Poslovni kompas naše TV. Budite s nama srijedom od 20 sati, a ostalim danima uključite se svojim idejama o tome što bi ili tko bi vama bio zanimljiv u Poslovnom kompasu. Zasigurno ste mogli primijetiti da ova emisija pokušava obuhvatiti najširi spektar tema iz oblasti ekonomije, a prema nekim signalima koji nam povratno stižu, sve više onih koji se rado prezentiraju u emisijama naše TV, a to je slučaj i u oblasti poduzetništva i gospodarstva općenito. Uostalom, mi jesmo tu zbog svih vas. Na kraju, još jednom hvala našem večerašnjem gostu za sudjelovanje u emisiji. A vama, cijenjeni gledatelji, hvala na pozornosti. Želim vam ugodan ostatak večeri uz program naše TV.